Čekamo 11:15, da. Možete li samo tu da se nalijeti u kadar sve? Tu s ove prednje strane. Ajmo vi ljudi. Jer mi smo uživo, imamo izvanredne vijesti pa da onda budu sigurni kako će to. Ajde, držite malo mikrofon onda da slike, da vam kasnije ne onaj... Ajde, ajde. Da budem, da bude samo slika radi, da kasnije ne moramo fejkat, daj. Slikavamo, fejkavamo. Jel bi bio problem da kolege i svi da vam dam znam? Još 40 sekundi da pričekamo pa da dam. Nisi dirigent, u sredini si. Smo uživo, jer to vama svima ok, da ja kažem. Ja ću vam onda reći možda. Onda ove, onda su nove za mene. Sad. Samo te pecaljke ako ih već imate stavite lijepo da budu ispod brade, a ne poviše. Čuješ grlje? Evo. Ovako. Gleda stole te ne pogodi tu. Aha. Ko nađe. I na zvuk dobar zlatni. Ajde, idemo. Idemo. Evo, samo sekundu, ja ću... Ne, da se čuje, ja sam... Da. Test. Ovo je test proba zvuka. Aha. Naučili ste već. Okay. Još... 3 minuta. 30 sekundi, evo, sad počne vijest. A počne to. Kapitane, zvolite vi tu ipak, vi ste domaći. Evo. Evo me. Pazite da je premalo primisti. Pazimo. Pazica, ministar Bošković. Evo. Sinoć u 21:20, kao što znate, dogodila se teška pomorska nesreća u kojoj su sudjelovali motorni brod Danče Lučke kapetanije i jedna manja brodica, odnosno gumenjak, u Koločepskom kanalu. Motorni brod Danče u tom trenutku išao prema Mljetu. Išao je po jednog bolesnika, znači trebala je medicinska intervencija, a mali gumenjak koji je išao iz uvale Pakljena prema Vrsečinama, kretao se iz uvale Pakljena prema Brsečinama i došlo je do sudara. U ovom trenutku ono što znamo je da je nažalost su poginule dvije osobe, ovim putem izražavam i sućut i žaljene zbog tog čina. Dvije osobe su ozlijeđene te su zaprimljene u kliničku bolnicu u Dubrovniku, a za petoricom osoba se još uvijek traga. U ovom trenutku traganje i spašavanje se koordinira od strane Nacionalne središnjice za traganje i spašavanje. Ovdje regionalno to lokalno radi Lučka kapetanija, odnosno osobno lučki kapetan. U akciji traganja i spašavanja sudjeluje u ovom trenutku 9 plovila policije, lučke kapetanije i nešto privatnih brodica, helikopter i ronioci. Mi smo došli sada upravo sa lica mjesta. Bili smo tamo, u ovom trenutku je dosta otežano traganje i spašavanje zbog vjetra, južnog vjetra i southeast koji je negdje brzine od 25 do 35 čvorova. Tako da o svim daljnjim informacijama ćete biti na vrijeme obaviješteni. Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture će pravodobno izvještavati javnost o svim daljnjim novim informacijama koje će se događati. Što se tiče istraga, u ovom trenutku istragu vodi Državno odvjetništvo u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova, ali se uz glavnu istragu provode i upravna istraga koju smo pokrenuli od strane Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, te sigurnosna istraga koju radi Agencija za istraživanje pomorskih nesreća u pomorskom prometu. U ovom trenutku je to sve što vam mogu reći. Još jedan put izražavam žaljenje, izražavam sućut obiteljima
i vjerujem i nadam se da će se i ovih pet osoba što prije naći. Ministre, pojavila se informacija da plovilo Danče koje je bilo upućeno prema Mljetu nije bilo adekvatno označeno, u stvari da to vozilo uopće nije smjelo ići u noćnu intervenciju. Je li tako nešto isto? Pa ja nemam takvih saznanja, zaista u ovom trenutku, ali kažem, pustimo da istraga ide svojim tijekom. Sve što utvrdi općinsko državno odvjetništvo u suradnji sa MUP-om, kažem i ove druge dvije istrage, po svim pojedinostima ćete biti obaviješteni, ali kažem, pustimo da se u ovom trenutku ono što je nama interes i što je nama najvažnije, da traganje i spašavanje ide svojim tijekom, da sustav funkcionira i da, ponavljam, da se osobe što prije pronađu. Rekli ste da sudjeluju helikopter ronioci, čiji su to pripadnici? Pa što se tiče ronioca, to su Ministarstvo unutarnjih poslova, a helikopter je angažiran od strane Nacionalne središnjice za traganje i spašavanje. Na kolikom području se radi, o kolikom području se radi, gdje pa, se... Pa radi se o cijelom Kološevskom kanalu, znači cijelo područje dosta je veliko, opsežno i tako da sve skupa je dobro pokriveno, u tom smo se uvjerili na licu mjesta, tako da evo, kažem, vjerujem da će se što prije ljudi pronaći. A kako je to sinoć funkcioniralo kad se dogodila nesreća, kada ste obaviješteni, jer vidimo da je tek jutro su stvari krenula informacija prema medijima, to se dogodilo sinoć već u 21.20. Ja sam bio obaviješten 15 minuta nakon što se dogodilo i mi smo priopćenje ministarstva, negdje oko ponoći je išlo priopćenje ministarstva mora, prometa i infrastrukture, kad smo imali nešto od informacija, jer one prve informacije su bile takve kakve su bile, ali mislim da smo na vrijeme reagirali. Mislim da je kolegica pogriješila da su bile informacije da gumenjak nije bio propisno osvjetljen. I gumenjak i pomorsko vozilo. I molio bih vas za informaciju, vjerovatno istraga do sada tvrdila, koje veličine je bio gumenjak i za koliko osoba bio registriran i koji upravljao, ako vam je poznat. Ja ne bih govorio ništa o tim podacima. U ovom trenutku gumenjak je bio dužine 7 metara. Ali kažem, pričekajmo da istraga svoje reče, ja ne bih htio ništa komentirati, iznašati nikakve informacije, jer to nije moj posao. Je li poznat identitet osoba? Nekih osoba je, za nekih još nije. Jesu li obitelji obavještene? Pa, preminuli? One koje su informacije koje imam, za one osobe koje su identificirane, da. Koliko vremenski uvjeti otežavaju? Pa sigurno da otežavaju, ponavljam. Jugo je, kaže, vjetar je 25 do 30 čvorova, more je, mi smo bili tamo, dosta je valova i sigurno da to sve skupa otežava jer kompletno se u smjeru sjeverozapada kažem, veliko je područje i treba će dobro to sve skupa pokriti i evo, ono što smo se uvidjeli, sve je u redu. Sve što se tiče istrage, sve ide svojim, odnosno traganje i spašavanja ide svojim tijekom. Jesu li utvrđene okolnosti koje su dovele do nesreće? Pa ne mogu vam ja o tome govoriti, kažem, istrage se vode i na to odgovore ćete morati pitati one koji provode istragu. Hoće li trebati možda nekakva dodatna pomoć, dodatna snaga ili je trenutno dovoljno ljudi na moru? Pa dolazi još brodova iz Ploča, iz Hvara, Lučke kapetanije, u dolasku su ovdje, tako da ćemo početi još sa dodatnim brodom. Poznato je da su dvojica spašenih koji su već bili u bolnici iz Kule, Norinske i Rogotina. Možete reći preminuli, bar iz kojeg su mjesta? Jesli Dubrovčani ili su... Pa ja sam izrazio sućut i ne bih htio više ništa o detaljima. To zaista, dozvolite da o tome ne govorim. Hvala. Hvala vam. Hvala. Hvala. Može još neko? Može ruški kapitan možda ako ima nešto. Možete li nam vi reći nešto informacije? Postoji informacija da gumenjak nije bio osvjetljen, ali isto tako postoji informacija da ovo pomorsko vozilo Danče nije smjelo ići u noćnu intervenciju. Je li to u potpunosti krivo ili... Netočno je da je brod Danče bio neoznačen ili neosvjetljen, jer je brod potpunosti ispravan sa svim certifikatima i posade i samog. Je li namijenjen za ovakve intervencije noću? Tako je, on je upravo specijaliziran za traganje i spašavanje, za prijevoz, hitni prijevoz bolesnika i osposobljena je posada upravo za takvu svrhu. I mi moramo imati u Republici Hrvatskoj takve brodove koji će 24 sata dnevno, 365 dana godine biti. To ne smijemo riskirati. Što se tiče stanja broda Danče, to je netočna informacija. Da li Danče sudjeluje u potrazi sad? Tako je, Danče sada u potrazi. Plovilima policije i nekakvim privatnim brodovima i brodicama.
Koliko će to otežati istraživanje nesreća? Sada je brod i dalje u potrazi. Neće. Sve će se to organizirati. Što je sa osobom radi koje se išlo namjeti? Osoba je odmah prebačena putem linije Sobra Parobratno. Dakle, angažiran je brod Valon. Osoba je prebačena u Parobratno i skoordinirano da vozilo hitne pomoći tu osobu. Preuzme luci Parobratno i dovede u čuvalnicu. Jeste li razgovarali s posadom broda danas, što oni kažu za sinoćne okolnosti? Jesu li vam išto uspjeli reći što vi nama možete reći? Naravno da sam stalno sam u kontaktu s njima i dobijam sve informacije s terena direktno od njih. Oni rade i dalje svoj posao. Pojačali smo još dio posade da bi mogli izvršiti nekakve manje odmore zamjene članova i oni rade svoju zadaću sukladno procedurama i propisima. Jesu li vam rekli nešto o sinoćnjim događajima kada je došlo do trenutka sudara? Da, rekli smo. Ne smijete nam otkriti? Rekli smo. Što su vam rekli? Sinoć se prema neslužbenim informacijama pretražio prostor do Tihe u Cavtatu. Ne, do Tihe u Cavtatu. Tiha je lanterna na otoku Šipanu koja gleda prema Stislanskoj vali. Dobro ljudi, ako nema mi to otok. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Znači sve će informacije ministarstvo pravodobno će biti informirane. Hvala vam. Hvala.